dragi vjernici, iz ljudskog srca izlazi svaka nečistoća. I to je tako istinito. To je tako točno. Jer onaj čovjek koji nema oči da vidi što se događa u njegovoj nutrini, navani može činiti što hoće, to je za njega ništa. Može biti svaki dan u prvoj klupi, dolazi na svetu misu, ali opet to je ništa. To Bogu ništa ne znači. Nećemo se mi spasiti zato što smo sjedili svake nedelje na svetoj misi. Boga to ne zanima. Šta Boga zanima? Boga zanima tvoje moje srce. Gdje je moje srce? Jer ja mogu biti sad ovdje, a moje srce može biti daleko. U srcu se događa i najbolje i najgore. U srcu se događa i otvorenost, ali i zatvorenost. Zato nam je glavni zadatak paziti na svoje srce. Paziti na svoju nutrinu. Imati iznutra svjetlo koje će obasjati srce ili pustiti Boga i njegovu riječ da prosvjetli naše srce. Evo, dao Bog da nam današnji susret s Bogom i njegovom riječi bude susret, jer će njegova riječ prosvjetliti nas iznutra. Da ne pazimo samo jedino na izvanjsko, nego da konačno počnemo paziti što se događa u našem srcu. Da počnemo otkrivati koliko je Bogu stalo da naše srce bude čisto i da čistim srcem onda slavimo svoga Boga. Da izvanjsko bude u službi unutarnjega. Evo, s tim mislima uđimo u ovu svetu misu, ono najvrijednije što imamo na svijetu, i otvorimo svoje srce da ga Bog očisti svojim dodirom. Dragi župljani, mi nismo danas ovdje sigurno jer smo gladni zemaljske hrane, nego mi smo ovdje jer smo gladni one hrane koja nas vodi u Kraljevstvo nebesko. Svi mi žeđamo za riječju Božijom. Iskonsku onu riječ može glad, zapravo iskonsku glad može samo nasjetiti Božja riječ. Mi se možemo i dobro je i družiti se, otići nekom na kavu. Međutim, naš duh i naše srce može biti samo nasičeno ako nas Bog nahrani. Ako vi, dragi župljani, u razmišljanju siđete od dubine vas samih, otkrit ćete na dnu da leži jedna glad, jedna žeđ koja se ne može utažiti kupovanjem stvari, aktivnostima kojima se bavimo, hobijima koje njegujemo, ljudskim odnosima, novcem, kulturom, i mogu nabrajati beskonačno. Sve su to stvarnosti koje nam se sviđaju, koje nas privlače i koje nam donose jedno određeno zadovoljstvo. Dakle, ima rok upotrebe. Ali iskreno, trebamo priznati da na kraju uvijek ostane jedan osjećaj praznine koji može jedino ispuniti samo Bog. Danas je nedjelja Božje riječi. Papa Franjo je 2019. godine odredio treća nedjelja u cijeloj crkvi bude posvećena slavljenju, razmišljanju i zapravo širenju te Božje riječi. Ovih dana dok sam promišljao što danas kazati na nedjelju Božje riječi,
Uzeo sam knjigu Nehemijinu, knjiga Nehemijina u Starom Zavjetu. I tamo vam u toj knjizi u 8. poglavlju piše kako svećenik Ezra je čitao knjigu Božju, knjigu zakona pred ljudima, pred ženama i svima onima koji su ga mogli razumjeti. I to, dragi moji, čitao je na trgu. Zašto on to činio? Činio je zato što je vidio da je to bilo potrebno tom narodu. Jer taj narod se vratio iz progonstva, a svako progonstvo nosi sa sobom žrtve. I svakog rata nastaju i moralne i duhovne pustoši. To se i nama ovdje i u Vitezu dogodilo. Samo što mi toga možda nismo svjesni, to je sad drugi par čarapa. Dakle, narod se vratio, a onda Bog šalje dva krasna proroka, Ezru i Nehemiju, da bi taj narod duhovno obnavljali. Onda oni drže, pazite, javne kateheze na javnom trgu. Trg je, recimo, bio njihov hram. Trg je bio mjesto susretišta. Žeravica gdje se ljudi skupljaju i tu su čitali Božju riječ, ponovo im posvješćujući tko je njihov Bog, koje su njihove prave kršćanske vrednote. Kao da im je htio kazati, pustimo to što smo doživjeli u prošlosti, pustimo rane, pustimo sve naše muke i brige, prihvatimo svoga Gospodina koji nas, evo danas, duhovno obnavlja. Bilo bi zanimljivo da sad mi svećenici ovdje nas pet u Vitezu izađemo dole na naš viteški trg i počnemo na glas čitati Božju riječ. Baš me zanimale vaše reakcije. Bili nas svi proglasili ludima? Bili vi rekli, pa šta je ti fratrima, jesu oni skrenuli s pameti? Vidite, to se isto događa u Zagrebu tamo. Ljudi koji kleče i mole, proglašavaju se ludima. Čitaš Božju riječ i netko bi rekao da to nije u redu. Ali je, braćo i sestre, u redu doći na trg, imat koncerte, imat razne svjetske tribine, ali čitati Božju riječ, to je već upitno. Nažalost, nedavno su Franjevci u Americi javno ustali, progovorili protiv abortusa, protiv zla, protiv nepravde. I znate šta se dogodilo? Bili su uhićeni, jer kaže, remete javni mir i red. Zamislite, ljudi koji pozivaju da se sačuva život, da se čini pravda i mir, bili su odvedeni u zatvor. A oni koji čine bezakonje i zločine, oni su kao ispravni. Doista mislim da je vrijeme da i mi izađemo na trgove, jer su nam, jer nam polako mediji uzmaju sve druge trube. Vrijeme je da ponovo kao ovi proroci Nehemija i Ezra skupimo narod, da kažemo tom narodu tko je naš Bog, što su i tko su naše istine, tko nas mora jedini voditi u budućnost. Ovo je prva misao koju s vama želim podijeliti i razmislite malo o njoj. Razmislite da li se u vašoj kući prvo ima navještaj Božje riječi. Da li ti, tva supruga, čitate Božju riječ svojoj djeci? Jer i vi ste Ezra Nehemija, vi roditelji. Vrlo je malo, dragi moji, govora o Bogu u kućama. Kažu, pretjerano je, nemoj pretjerivati. Zato vam se događaju ove stvari kod nas, jer je iščezno govor o Bogu. Sjedite u svojoj kući i dijelite, hranite sebe i svoju dušu i
dušu svoje djece Božjom riječju. Druga misao. Vi znate da Isus u svom Nazaretu, kad je došao, ušao u hram, uzeo je knjigu Izaije i čitao. Kaže tamo, svi su mu se divili. Zamislite, Isus čita. Šta mi sad ovdje dođe Isus, sam Isus, i čita Božju riječ. U hramu se naravno uvijek čitala Božja riječ. Sad Isus uzima i zabre tekste Izaije. A Izaija je jedan od četiri velika proroka koji je najviše pisao o dolasku Isusa Krista. Zapravo, kada Isus čita, evo, doći će onaj kojeg vi gledate. I ta riječ, i to je ono zanimljivo, to bi ja volio imati i svi mi, da čeznemo za tim, da čitamo, da kad čitamo tu Božju riječ, da ne čitamo tekst, da ne čitamo štivo, nego sadržaj, nego da otvorimo tu Božju riječ, da shvatimo da to živi Isus Krist. I to se dogodilo vjerojatno u hramu. Zapravo, sigurno, oni su ga gledali sa zebnjom i osjetili da netko drugačije govori. Da netko drugačije čita. Prema su bezbroj puta čuli taj tekst. Dragi vjernici, to i nama govori u kakvom smo mi duhovnom stanju. Kad se nama navješta Božja riječ, kako je mi doživljavamo? Da li nama dosadna? Da li kažemo, ah, čuo sam je? Da li mi nju slušamo onako kako je Isus čita? Da li mi osjećamo da ta Božja riječ nas zahvaća? Da nas mijenja? Uvijek je dobro naglasiti da je važno i kako pročitati Božju riječ. To Miroslav odlično radi. Važno da je čitaju oni koji čitaju, da znaju šta čitaju, da znaju koga čitaju, a ne da samo mi to, znate, ono, izbiflamo. Neki dan, jedan čovjek reče da kad su čitanja, da on kaže uzme župni listić i da on tamo sad čita šta je u župnom listiću. Jer kaže, ujače, ja to ništa ne razumijem. Kaže, ja to ne mogu razumjeti, kaže onda ja čitam listić. Vidite, to je slabost. Zato bi trebali Božju riječ s Isusom čitati i to s Božjim autoritetom. Dragi moji, imam danas nas, vjernika, katolika, koji možemo zadiviti drugog Isusovom riječju. Da li mi danas, kad čitamo Božju riječ, da li je čitamo autentično, proživljeno, prokušano, da navještamo Božju riječ? Kako je naše srce? Da li je hladno? Jer vidite, na naše riječi koje mi donosimo ljudima, ljudi bi trebali ugrijati svoja srca. Tako se treba odnositi prema Božjoj riječi. Kaže Isus u onom psalmu, recite preplašenim srcima. Mi kad ljudima navještamo Boga, kad navještamo riječ, bilo da je čitamo, bilo da je govorimo, ona će biti tek shvaćena kad mi u nju vjerujemo. Eto gdje je kateheza vas, roditelja, svojoj djeci. Tek će biti shvaćena kad vi u nju vjerujete. Da mi to ne govorimo onako radi reda, onako protokolarno. Vjerujte mi, koliko god ste vi ovdje, ja s vama, kad bi ja osjetio na sebi, možda vi osjetite, vi prosudite, kad bi to osjetio na sebi, da ja to govorim s mukom, da ja to govorim bez uvjerenja, da ja ovdje samo biflam neke stvari, ne bi mogao biti ovdje za ovim oltarom. Moramo vjerovati u ono što govorimo, da je to istina, da je to Božji navještaj, da nema tu 100 opcija. Postoji samo jedna opcija u životu vjernika. Zapamtite je, Isus Krist. Nema drugih opcija, nema drugih vjera, nema drugih, ne znam, nja gimnastika. Nabrajam od joge pa dalje, ne postoji. Postoji samo Isus Krist. Postoji pozdrav Isusu Kristu.
Ne pozdrav nekom suncu, ne znam ja čemu drugome. Pozdrav Isusu Kristu, jer ovo je naše sunce. Ovo je jedini izlaz, dragi moji, svih kriza koje postoji. Nema tu nešto između. Za katolika, vjernika, samo jedna opcija. I kad smo mi tako uvjereni, kad smo mi tako autentični, u sve svoje slabosti i padove, ali kad vjerujem svom Bogu, ono što naviještamo, ono što govorimo, ja sam uvjeren da će to naći tisuće načine kako će ta istina zasadit se u srcu, pa čak i u njih hladnim, u onim ravnodušnim srcima. Mi znamo, kad slušamo pojedine političare na televiziji, da je to naučilo, 5-6 fraza i samo i bifla. Stalno isto ponavljaju. Mi znamo da one govore istinu i zato im ne vjerujemo u to što oni govore. E to se ne smije dogoditi kod navještaja Božje riječi. Bilo da navještaj svećenik, laik, časna sestra, ne bi to dijete, ne. Nego mi navještamo onoga koji je najveći autoritet u ovom svijetu, a to je Isus Krist. Evo, braćo i sestre, danas na nedjelju Božje riječi i Papa nas poziva da razmišljamo više Božje riječi, da ih čitamo. Ako nismo, evo danas 15 minuta. 15 minuta uzmite vremena na večer, ujutru, nebitno. 15 minuta čitajte, pročitajte tu Božju riječ u svojoj obitelji. Vidjet ćete kako će ta riječ napraviti odjeka u vašim srcima.